Možemo. Dobar dan, pozdrav svima. Evo, s obzirom da sam često spominjan u kontekstu ove presude od strane političkih suparnika, došao sam ovdje kako biste mi mogli postaviti pitanja vezano za ono što oni iznose kao teret koji bih trebao nositi. Stavove stranke ste čuli, govorio ih je jučer i predsjednik Andrej Plenković i danas ministar pravosuđa i neki od kolega, tako da vas pozivam evo odmah na pitanja koja želite postaviti. Jeste li ikada išta primijetili i ako niste, kako se osjećate radi toga, jeste osjećate prevareno, zanemareno? Da, dakle, prvo bih skrenuo pozornost na presudu. Jer presuda je ključna i iz nje se točno vidi koje su osobe krive ili odgovorne i iz presude se vidi da Hrvatska demokratska zajednica kao pravna osoba posljedično snosi odgovornost. Dakle, ne možemo govoriti ni na koji način o kolektivnoj odgovornosti, što su potvrdili i pravni stručnjaci. Slušao sam i profesore s pravnog fakulteta, ugledne odvjetnike koji nikako ne spadaju one koji su bliski Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Dakle, potpuno je jasno da iz pojedinačne odgovornosti, odnosno krivnje fizičke osobe koja je tada vodila Hrvatsku demokratsku zajednicu, proizlazi onda i odgovornost pravne osobe. Nisam znao za radnje koje se spominju u presudi, što je dokazano i u postupku, a i u samoj presudi. Dakle, biti članom predsjedništva ne znači da ste informirani o radnjama koje su se događale i iz samog postupka, iz presude vidljivo je ko su bili ljudi koji su u tim radnjama sudjelovali. Dakle, još jednom ću kazati ono što sam govorio sve ove godine, s tim stvarima nisam bio upoznat, niti je to bio dio posla kojim sam se trebao baviti. Dakle, logistika, organizacija stranke nije bila nadležnost mene kao člana predsjedništva. Što se tiče razdoblja od 2004. do 2008. godine, bio sam saborski zastupnik, predsjednik odbora za vanjsku politiku, dakle, bavio sam se vanjskom politikom, kao i kasnije kada sam bio ministar vanjskih i europskih poslova. Što se tiče osjećaja razočarenja, prošlo je tada već 12-13 godina. I naravno da su sada osjećaji puno drugačiji nego što su bili onda, sada se stvari mogu gledati hladne glave, ali naravno u onim trenucima nije mi bilo svejedno i nisam se dobro osjećao zbog stvari koje su se događale. HDZ je stranka koja već 32 godine postoji. HDZ je zaslužan za brojne uspjehe i ostvarenje nacionalnih ciljeva Hrvatske države, hrvatskog naroda, ali imao je evo u svojoj povijesti i posrtanja koje se je dogodilo i zbog kojih sada plaćamo određenu političku cijenu. Dakle, mogu reći da nosim i sam politički teret sve ove godine. Politički suparnici me ne štede zbog svega toga što se je događalo tih godina, ali nikako neću i ne želim prihvatiti odgovornost za nešto što nisam kriv. Hvala.